Godine svjedočili smo gužvama u uredima za kategorizaciju apartmana. U pulskom uredu, međutim, gužvi uoči nove godine nije bilo. Iznajmljivačima stanova prijete novi nameti, pa se očekuje i odjavljivanje apartmana. U Puli je u prosincu bilo 130 apartmana manje nego u kolovozu. Nije bilo većeg zanimanja za kategorizaciju stanova u zgradama. Mislim da je to ujedno iz toga što u Istri mi ni nemamo toliko tih stambenih zgrada osim u Puli. Sve ostalo je više manje ruralno područje, tako da nismo imali značajnijeg povećanja. Jedan je od razloga i taj što se izmjenama zakona vlasnici stanova u zgradama, kolokvijalno nazvani rentijerima, diferenciraju od iznajmljivača u obiteljskim kućama koji se pak nazivaju domaćinima. Tako iznajmljivač u zgradi nije domaćin, iako je gostu potpuno posvećen. Ja ga dočekujem, ja mu objašnjavam šta se nalazi na našem području, sve znamenitosti, restorani, mjesta za kupanja, izlaske, obilaske i tako dalje. I ne vidim razloga zašto ja ne bi mogao biti domaćin kao i svi ostali. Ne može ni gospođa Malagić, iako se dok iznajmljuje preseli nasuprot apartmanu. Te mjesece dok ja ono što iznajmljujem, ja živim u garaži, svoj komfort sam zamijenila. Morali ste radi male mirovine? Oprostite, suprug mi je preminuo. Upravo kad sam otišla u mirovinu, ja sam se morala snalaziti kako sam znala. A sada takozvane rentijere očekuju nameti čije iznose tek treba utvrditi. Naravno da će svaki privatni iznajmljivač odvagati, vidjeti koliko mu se isplati s obzirom na nova davanja, tako da mi očekujemo da će biti nekih odjava, vidit ćemo u kojem segmentu. Još uvijek ne znamo koji su ni postupci, ni koji su zakoni, ni što će biti, tako da sve je na čekanju. No znaju da u roku od 5 godina moraju dobiti suglasnost susjeda. Gospođa Malagić međutim kaže da kao predstavnica stanara ne može potpise prikupiti ni za nužne popravke u zgradi. A možete zamisliti onda da dođem nekom na vrata i kažem dajte molim vas potpišite mi za moj apartman da ja držim za taj kratkoročni najam. Iako prikupe potpise, upravo će visina budućih nameta odlučivati o nastavku kratkoročnog iznajmljivanja. Iako su u vladi zakone izmijenili kako bi mladi imali gdje živjeti, za naše sugovornike dugoročno iznajmljivanje nemoguće. Jer gospodin Matić ne može cijele godine živjeti kod punice koja ga primi dok iznajmljuje, kao ni gospođa Malagić u garaži. Hrvatski zatvori već